Ostanite i dalje s nama i poslušajte vrlo zanimljiv prilog i razgovor sa doktorom Ivom Lučićem o hidroelektrani Ombla. Hidroelektrana Ombla kontroverzan je projekt koji ne prestaje izazivati pažnju dubrovačke javnosti. Prije nekoliko dana Državni zavod za zaštitu prirode dao je negativnu ocjenu ovog projekta. S nama je danas dr. Ivo Lučić, stručnjak za krš i novinar koji se dugi niz godina bavi problemom izgradnje hidroelektrane Ombla i samom rijekom Omblom. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste mi, gospodine Ivo? Pa evo, nije loše. Drago mi je da mogu imati komunikaciju oko ovih pitanja koje nas svi na neki način muče. Vi kao stručnjak za krš i čovjek koji se protivi ovom projektu, sigurno ste sretni što je Državni zavod za zaštitu prirode izdao negativno mišljenje, a u tom njihovom mišljenju postoji jedna stavka koja meni osobno nije jasna, vjerujem ni našim čitateljima i gledateljima. Dakle, Državni zavod kaže da su stručnjaci koji su istraživali Omblu i Vilinu Spilju i cijelu ostalu ekološku mrežu spilja u okolici krivo definirali stanište. Možete li nam vi objasniti kako to i što je posljedica tog krivog definiranja? Ma, zapravo, jedan od ciljeva zaštite ekološke mreže Natura 2000 Ombla, Paleo Ombla, jesu takozvane špilje zatvorene za javnost, odnosno staništa špilja zatvorene za javnost, otprilike tako nešto. HEP je pokušao proširiti taj pojam staništa na nešto što zakonom nije definirano, niti je znanstveno dokazano, niti je istraženo, pa se ni na koji način ne može uvući u razgovor da bi postalo neko dokazno sredstvo ili neki od argumenata u njihovu korist. Na taj način on je pokušao povećati prostor ovih podzemnih životinskih vrsta u kojem one mogu obitavati, budući da dobar dio tog prostora koji inače poznajemo u Ombli bi bio bitno izmijenjen i one bi morale naprosto napustiti taj dio prostora. Dobro, kad je bila javna rasprava o studiji utjecaja na ekološku mrežu, govorilo se jako puno o tim sitnim, možda i mikroskopskim životinjicama koje obitavaju u Ombli, u njezinim spiljama. Međutim, dosta ljudi nije jasno zašto su te životinjice toliko bitne, kako one mogu utjecati, zašto je bitno njih zaštititi i zašto su one uopće argument za neizgradnju ovog projekta. Da, u pravu ste. Čak i neki ljudi koji su zagovarali pravo tih malih životinskih vrsta nekako nisu u sebi uvjereni da je to nešto što je vrijedi, ali smatraju da na neki način trebamo iskoristiti ono što nam pružaju zakonske mogućnosti. Tu treba nekoliko stvari razlikovati. Prvo, da naša percepcija životinja u cijelosti uglavnom počiva na jednom tradicionalnom pristupu koji nije imao drukčije metode osim metode golog oka i vidjeli smo one životinje koje se nalaze oko nas i samo su veće bile korisne i relevantne za nas. Ostale su bile praktično nebitne. S razvojem znanosti taj se spektar životinskih vrsta ekstremno povećao i sa ulaskom u podzemne pećine mi zapravo smo se susreli sa životinjama koje su izumrle na površini i svoj su prostor našle u podzemlju za vrijeme ledenog doba. Tako, one su na neki način relikti. Oni su jedan živi fosil koji svjedoči o prošlom razvoju i ništa nisu lošije nego bilo koja, niti manje vrijedne nego neka životinja na površini. Dapače, uz tu svoju osnovnu činjenicu, dakle, da znanstveno, a i po Božijem zakonu, naprosto svaka životinska vrsta ima jednako pravo kao i svaka druga, ovdje imamo jednu okolnost da naš prostor i naše podzemlje krša zapravo je živi muzej koji čuva
neprocjenjivo blago koje je uništeno svugdje drugdje na površini. To je vrlo zanimljivo. A imaju li te životinjice nekakav utjecaj na vodu, na naš ekološki sustav van spilja? Pa, one svakako da pripadaju jednom jedinstvenom ekološkom sustavu koji se opet dijeli na manje ekološke sustave, ali da tih životinskih vrsta malih nema, ne bi mogle postojati ni one malo veće od njih koje se njima hrane, niti one najveće. Tako dakle da se radi o jednoj piramidi života u kojoj je nemoguće zamisliti, možete to usporediti recimo sa nekom faunom potoka, gdje imate vrste koje ribiči osobito cijene, recimo pastrve i takve ribe, ali one zapravo počivaju na nekim malim vodenim kukcima koji su mikroskopskih veličina ili nešto malo više i čine jedan zajednički lanac života. Dobro, znači Državni zavod za zaštitu prirode oborio je ovu studiju utjecaju na okolišnu mrežu. I sada, što sad ministarstvo treba napraviti? Što bi bio red da napravi? Je li to odustajanje od projekta? Ili postoje neki drugi načini na koji bi HEP ipak mogao realizirati ovaj projekt, jer eto, postoje nekakve zakonske mogućnosti? Dakle, Hrvatsko biospeleološko društvo je također stubokom odbacilo tu studiju utjecaja na ekološku mrežu, jer je rekla naprosto da je HEP voluntaristički pristupio na nizu ključnih ocjena, tako da one zapravo nemaju nikakvu znanstvenu relevantnost. Ali što dalje? Što sad dalje? Dakle, pred Ministarstvom zaštite okoliša i prirode, odnosno pred njegovim povjerenstvom, je konačno vijećanje i donošenje odluke koju će onda to povjerenstvo proslijediti ministarstvu na donošenje konačne odluke. Kako će ministarstvo postupiti? Sudeći prema svemu ovome, prema dakle relevantnim stručnim mišljenjima i činjenici da je još jedna osoba prije nekoliko godina, samo da vas podsjetim, kada je ministarstvo pozvalo tri, odnosno četiri tajne revizije, nezavisne revizije. Uh-huh. Među njima je bila jedna biologinja koja je trenutno najveća u akademskoj hrvatskoj mreži u pogledu poznavanja podzemnih staništa i podzemnih vrsta. Ona je također odbacila mogućnost izgradnje hidroelektrane Omble uz obrazloženje da će se počiniti velika šteta podzemnim staništima koji ni na koji način nije moguće rekompenzirati. Zbog svega toga, dakle, Ministarstvo okoliša ne preostaje ništa drugo nego da odbaci ovu studiju. Međutim, moguće je da HEP lobira, kao što je i do sada radio, i da se ide i na neku varijantu donošenja prevladavajućeg javnog interesa, koji bi zapravo bila politička odluka, a ne stručna odluka, i koja bi onda zapravo bila svjesna da radi protiv struke u korist nekih društvenih interesa. A jasno nam je da ovdje ne postoje nikakvi relevantni društveni interesi, osim interesa onih koji grade hidroelektranu Omblu i koji na neki način žele poklopiti ove iznimne resurse. Hvala vam, gospodin Lučić, na ovom razgovoru. Nadamo se da će vlada i HEP odustati od projekta hidroelektrane Ombla.